Pozdrav. Evo ja sam Dalibor Kiseljak, uh, predstavit ću se kako je običaj uh, sa nekim odrednicama uh, moje karijere ili posla iako želim odmah naglasiti u kontekstu ove teme suvremenog višeboja da cijenim i smatram vrijednim jednako pa možda i više neke manje formalne ili neformalne aspekte edukacije, obrazovanja vještina, stjecanja vještina, i uopće prolaska kroz život. Uh, iz tog razloga, među ostalim, nemam običaj uh, stavljati titule u zime. Uh, međutim, mislim da je ipak svrst ishodno da, da krenemo od formalnoga prema manje formalnom i da vidimo gdje u ovoj temi uh, više boja, a ja bi najradije stavio titulu kao titulu ili kao opis da sam upravo ovaj više bojac, ne, to, ne toliko u sportu nego metaforički kratko ću pokazati samo ono što me određuje s čime se bavim bavim se edukacijom i educiram se već više od deset godina paralelno dakle radim preko deset godina u nastavi sa studentima na zdravstvenom veleučilištu studij fizioterapije koji sam i sam završio osim toga završio sam i akademiju likovnih umjetnosti a i trenutno sam, odnosno još uvijek, u statusu studenta na trećem kineziološkom fakultetu. Um, Radije bih govorio o onome što nisam. Mnogo toga nisam. I u kontekstu izvrsnosti moram naglasiti nikad nisam bio petno laš. Od osnovne škole, srednje škole, studija, ali sam uvijek bio 4,6, 4,7. Dakle, negdje unutar 10 10% najboljih, ali ne izvrstan, ne osvajač medalje, ali negdje unutar 10%. Dakle, um, ako idemo u svijet sporta koji je meni vrlo blizak i bitan, ja ću ovdje dosta govoriti uh, sportskim riječnikom, sports, sportskom terminologijom. Nikad nisam bio internacionalni sportaš, iako mnogo sam truda i energije ulagao da u nekoj fazi svog života to i postanem. Zašto to nisam postao? Zato što sam uvijek na neki način bio više bojas. Dakle, dosta energije odlazilo, pod navodnike, odlazilo u neke druge sfere. I danas uh, želim iskoristiti ovu priliku da kroz uh, svjedočanstvo u prvom liku, licu uh, naglasim zapravo vrijednost i mogućnosti koje taj eklektičan pristup uh, životu, karijeri nosi u odnosu na ona pitanja koja se mogu otvoriti, Dakle da li je svestranost vrlina ili, ili svojevrstan gubitak energije u nekom životnom putu odnosno da li bi životni put karijera i sve ostalo trebalo biti usmjereno, fokusirano, specijalizirano ili je, ili je ta svestranost nešto što nosi dodatnu vrijednost. Mislim da pretpostavljate da ću ja afirmirati ovo drugo. Nisam bio ni petnu odnosno vrhunski, barem se ne pokazuje, ni umjetnost. Iako sam profesionalni umjetnik, nemam internacionalnu karijeru, kao i u sportu, međutim, nikad ih nisam zapravo ni želio. Moj nekakav moto uistinu je, olimpijski, u olimpijskom dekubertenovskom duhu, da je uistinu važno sudjelovati. Ja bih tu dodao, važno je sudjelovati u što više toga. Od mi je to pričinjavalo i zanimaciju za i potrebu i imperativ i mnoge poteškoće koje takav pristup životu nosi u suočavanju sa okolinom. Zašto? Čime god se počnete baviti, ja sam ovdje prikazao jedan tako jedan prosječan tjedan kakav u svojim mogućnostima i obavezama formiram kada se svemu posvetite maksimalno petnula tada je napon u životu izuzeta. Dakle, može se, probao sam. Međutim, želim izdvojiti iz ovoga jednu drugu mogućnost, a to je... Opa. Želim jednu drugu mogućnost istaknuti, a to je da, ako ste više bojac, vjerujte mi, kad u nekoj disciplini možda i ne ide najbolje, uvijek vam ostaje još čitav niz disciplina u kojima se možete ostvariti, dokazati, naći strast, zadovoljstvo, mogućnosti. A ono što želim isto danas naglasiti je da se i neke naoko nepovezive stvari u životu, neke elementi koji se kratkoročno možda ne čine da se podržavaju, kad tad, dakle, dugoročno i na nekim neobičnim mjestima i mogućnostima može se, uistinu se može kombinirati uh, vrlo različite elemente. Ako pogledamo jedan takav, uh, jedan takav raspored, dakle će moguće matematički, međutim fiziološki, mentalno i tako dalje, vjerujte, jako teško biti vrhunski u svemu. Da ne govorimo o tome koliko, dakle to pitanje koliko vremena ostaje za nešto što je po meni ovdje i najbitnije u jednom kompleksnom obliku života, a to je vrijeme za doticu, vrijeme za dokoličarenje. Da ne govorimo o obitelji, prijateljima, hobijima, naravno možemo ovdje naći čitav niz čitav niz mogućnosti za kombiniranje, za integriranje i na taj način, ovaj da nam i hobiji postaju dio posla, da nam posao postaje strast i hobi. To su, to su mogućnosti koje matematički i funkcionalno ipak smanjuju taj napon. No budimo svjesni ipak smo dominantno natjecateljski orijentirano društvo. Ja ću pokušati opet naglasiti važnost i mogućnost i priliku za svestran pristup životu, međutim ako se malo evo kroz primjer sporta daću par primjera, ako pogledamo kakva je percepcija svestranog pristupa životu od opće okoline, tada možemo otvoriti u ta pitanja. Evo jedan primjer. Mislim da ćete bez problema svi odgovoriti na, na ovo pitanje. Apsolutno svi. Tko je u Londonu na posljednjim olimpijskim igrama, a moguće i u riju ove godine, pobjedio na 100 metara sprint muškarci. Naravno, poznat, Usain Bolt. Idemo prema težim pitanjima, ovo je vrlo jednostavno pitanje. Iako mislim da ovo nije teško, ovo je isto jedan od najtrofejnijih olimpijaca svih vremena. Dakle, 100 metara lepter, pogađate, gotovo 100% vas će odgovoriti Michael Phelps. Idemo prema malo težem. Cestovni biciklizam, kronometar, neki će se sjetiti, ali ipak mislim da ćemo pasti ispod 50% točnog odgovora da je to bio Bradley Wiggins. Mislim da i vidite što povezuje ova tri sporta. Malo ću vratiti. Dakle, atletika, odnosno trčanje, možda ne ove discipline, ali metaforički, ovako kao jedna paradigma, plivanje i biciklizam daju jedan sport koji je uh, relativno manje popularan u odnosu na svaki od ovih pojedinačno. A moramo biti svjesni da vrhunski triatlonci su unutar onih spomenutih, često unutar onih spomenutih 10% najboljih i u pojedinačnim disciplinama. Dakle, ima primjera u sportu da su bili osvajači medalja na visokim natjecanjima u pojedinačnoj disciplini. I vjerojatno će se mali dio vas prisjetiti osvajača olimpijskog zlata na posljednjem susretu u Londonu. To je bio Alistair Brownlee. Idemo prema kompleksnije. Sedmoboj, da malo damo i ljepšem spolu ovaj, priliku da se iskaže. Dakle, sedmo boj, kompleksna disciplina atletska za žene. Dio vas, vjerujem, će se samo prisjetiti da je to bila Jessica Ennis. I još jedan primjer, na disciplina koja se u atletskim krugovima izuzetno cijeni u sportu, a to je desetoboj. Mislim da će se mali dio onih koji su znali za pobjednika 100 metara sprint sjetiti da je desetoboj osvojio Ashton Eaton. I to danas svjetski, svjetski zapravo rekorder u desetoboju. Dakle, ovo su, sve, ovo su sve discipline koje imaju svoju bazu i imaju svoju poveznicu uh, unutar pojma svestranosti. Ići ću još dalje, korak dalje, sa još jednim sportom za koji možda mnogi i ne znaju da je olimpijski sport, da je jedan od najstarijih olimpijskih sportova, da ima tu pravu dekubertenovsku ovaj, pozadinu uh, objedinjavanja, obilježja modernog viteza, odnosno ratnika, pa ću samo navesti da podsjetim ili educiram mnoge od vas da se moderni petoboj sastoji od diametralno suprotnih ili vrlo različitih, recimo, disciplina. Nepovezivih gotovo. A to su jahanje, mačevanje, plivanje, trčanje i streljaštvo, pucanje iz pištolja. Siguran sam da nitko od ovdje prisutnih neće znati navesti olimpijskog, aktualnog olimpijskog pobjednika. To je David Svoboda iz Češke. I upravo ovaj sport, ovu disciplinu koja će i u Riju ove godine biti prisutna, o kojoj se diskutira na veliko da li je moderni petoboj, da li mu je mjesto zbog sve manje popularnosti na olimpijskim igrama, iskoristit ću to kao jednu paradigmu za, za ovu današnju temu a to je suvremeni petoboj, odnosno ja ću to proširiti na, na pojam suvremenog više boja. Dakle ono pitanje sa početka da li, da li ta svestranost, ta eklektičnost u pristupu je više prednost ili mana, da li, da li nam to ima više minusa ili pluseva? U kontekstu današnjeg vremena ako pogledamo pojam prekarijata koji je vezan uz mnoge od nas koji će biti sve više vezan uz suvremen pristup radu, životu, karijeri, moja teza, odnosno ideja je da, da upravo svestranost, odnosno posvećenost različitim oblicima, ne samo formalnog obrazovanja, svaka vještina koju prikupite, koju usvojite, koju izbrusite, naravno ne površno, nego do nekog nivoa onih, ajmo reći, 10-20% najboljih koji se tom disciplinom bave u vašem okruženju da na taj način zapravo stičete komparativnu prednost pri potrebama karijere zapošljavanja i uopće života i da ako, ako ste više bojci ako smo više bojci da nam to otvara daleko više mogućnosti u odnosu na specijaliziranost fokusiranost i da ćemo moći uvijek mijenjati, dinamizirati vlastiti život, vlastitu karijeru. I zaključno, rekao bih, svestranost je ipak po meni vrlina, bez obzira na noge otežavajuće okolnosti. Isplati se biti više bojac, isplati se sudjelovati, isplati se biti znati želja. Hvala.